predsjedavajući. Tražimo stanku od 10 minuta i na klubu Hrvatskih suverenista, kako bi još jedanput istaknuli da se u zadnje gotovo dvije godine svaka država bori na svoj način, kako zna i umije, protiv COVID pandemije, a da ta borba mora biti efikasna, mora li biti prvenstveno vjerodostojna. Upravo je to slogan koji često vladajući HDZ koristi, no ovaj stožer je sve samo ne vjerodostojan. Sjetimo se na stotine odluka koje su donesene, a koje su bile kontradiktorne, kojima ste pobijali sami sebe. Sjetimo se na desetke odluka koje nisu imale nikakve efekte. Sjetimo se na desetke odluka kojih se vi sami, pojedini članovi stožera, niste držali. A danas, jedna od najloših odluka se pokazala odluka o uvođenju COVID potvrda koje nisu donijele nikakav efekt u zaštiti širenja pandemije, a sada zadirete i u našu djecu.